provodili tako da smo prvo napravili istraživanje u suradnji sa Ipsos agencijom. Istraživanje o mišljenju opće populacije o transrodnim osobama. Ono što je negdje bitno naglasiti da nam istraživanje dalo puno pozitivnije rezultate nego što smo mogli očekivati. Tako zapravo 40%, odnosno 38% osoba bi prihvatilo transrodnu osobu kao bliskog člana obitelji ili prijatelja. Tek 11% građana i građanki ima negativan stav prema transrodnim osobama. Mi nemamo ovdje problem sa predrasudama, odnosno imamo problem sa predrasudama o predrasudu. Većina ispitanika je mislila da drugi imaju problem s transrodnim osobama, a ne oni sami. Gotovo 40% građana, to je 39%, u potpunosti prihvaća transrodnost i smatraju prirodnom pojavom, a tek 11% misle da je to bolest. Čak i za prava za koja je recimo percepcija da su građanima u velikoj mjeri neprihvatljiva, poput prava na posvajanje djece ili operacija na račun javnog zdravstva, nije tako. 40% podržava pravo na posvajanje djece, a 35% operaciju na račun javnog zdravstva. Zato nam rezultati istraživanja potpuno daju za pravo da transfobnim i homofobnim aktivistima, s kojima je mišljenje dijeli tek 11% građana, nije mjesto u tijelima i institucijama koje odlučuju o našim pravima. Kampanju smo napravili prema istraživanju, odnosno htjeli smo prikazati sličnosti transrodnih i cisrodnih osoba i da je zapravo društvo ono koje nas razlikuje. Kampanju vodimo pod sloganom Ja sam kao ti. Sljedećih 15 dana Zagreb će krasiti plakati trans i rodne varijante osoba i na tome hvala Europlakatu. Također hvala RTL-u što će imitirati naš TV spot kao i jutarnjem i Amatu medijskim pokroviteljima. I posebno hvala Severini koja je usprkos svim brigama za koje svi znamo koje je muče zadnjih tjedana pristala sudjelovati u ovoj kampanji. Hvala i prostoru Uranije koja nas je ovdje ugostila.